Ova djeca s nestrpljenjem čekaju njegov dolazak. Iz Zagreba je jutros u Tanzaniju krenuo Dejan Nemčić. Mladi profesor geografije u Afriku odlazi s plemenitom vizijom. Cilj je zapravo opremati škole u Africi sa školskim priborom i cilj je kroz ove sve donacije koje smo dobili zapravo kupiti što više lijekova za malariju. U akciju je Dejan uključio 50 hrvatskih škola. Skupljao se uglavnom školski pribor. To su bilježnice, olovke, gumice, ravnala. Ono što je meni jako drago da su djeca, budući da sam ja učitelj geografije, dosta plakata, karte svijeta napravila, tako da ću to sve povješati po afričkim školama. I zapravo djeca u Hrvatskoj mogu biti ponosna da će njihovi radovi krasiti afričke škole. Hvala im na tome. Osim školskog pribora, prikupljeno je i nekoliko tisuća kuna humanitarne pomoći. Skupili smo novčane donacije kroz akciju Jedan medo, jedan život. Jedan medo simbolizira kovanicu od 5 kuna, jer toliko košta zapravo jedan lijek afrički za malariju. To znači da jedan život djeteta zapravo u Africi košta 5 kuna. Osim humanitarnog rada, Dejan na poseban način svojim učenicima predaje geografiju. Putem Skype-a učenici sudjeluju u predavanjima koja uživo drže predavači iz država koje se obrađuju na satu geografije. Kad radimo neku državu, on iz tog grada, na primjer ako radimo Japan, on nam se javlja iz Tokija, hoda gradom i pokazuje nam glavne građevine i zapravo na taj način djeca virtualno putuju diljem svijeta. I možemo reći da su neki učenici već proputovali sve kontinente. Sa svog putovanja Dejan se u Hrvatsku vraća sredinom 8. mjeseca, a iza sebe će, ne sumnjamo, ostaviti bolju Afriku.